9 od 10 ljudi voli čokoladu, a onaj 10. on nije bio iskren. S ovom starom izrekom slažu se i u Opatiji, pa za turiste imaju jedinstveni čokoladni doživljaj. I to u tvornici čokolade hotela Continental. Obožavatelji čokolade koji su slabog srca možda bi trebali izbjegavati ovo mjesto na kojem najslađe stvari na svijetu ima doslovno na izvoz. I to u nekoliko oblika. Ovo je jedna prava mala tvornica čokolade koja se nalazi, evo, kao što ste vidjeli, u samom centru Opatije. Naš gastrosvijet koji zapravo se sastoji od 6 različitih sadržaja i ovo je zapravo jedan onako vrhunac u kojega zalaze i oni najmlađi koji su najoduševljeniji. Čokolada je nešto s čime se mi jako puno igramo i nešto što se izvrsno naslonilo na cijelu tradiciju slastičarstva koja u Opatiji ima svoje korijene još od vremena Austro-Ugarske, a sredinom prošlog stoljeća upravo u ovoj zgradi bilo je centralno mjesto za praksu i za školovanje novih kadrova i novih mladih slastičara u Opatiji. A kao što vidite, ovdje su i neka remek dijela čokoladna. Naš stalni gost za festival čokolade je jedan Čoko Kipar, mlad italijanski, koji nam dolazi svake godine i svake godine nas iznenadi novom čokoladnom skulpturom. Tako ovdje imate jednog velikog čokoladnog orašara koji je nastao iz jednog bloka od 150 kg čokolade. Imate i ovu zgradu hotela Continental koja je također nastala iz jednog velikog bloka od 150 kg čokolade i naravno opatijsku djevojku s galebom. Turisti ovdje mogu doznati baš sve o pripremi i serviranju, pa i naučiti je li čokolada svježa ili nije. Ovaj zvuk je znak da je čokolada temperirana na dobroj temperaturi. Ne smije imati reljefe, znači mora biti ovako lijepa i glatka. I to je znak da je čokolada 100% svježa. A tu svježu čokoladu, i to u velikim količinama, turisti mogu osvojiti u čokoladnom natječaju. Oni imaju jednu pralinu gdje moraju pogoditi okus koji se nalazi u toj kremi. Uvijek je jedan koji dominira najviše. I kao nagrada im je čokolada od pola kile. I to je borba bez prestanka. Bez prestanka ovdje se proizvode i te čuvene praline, u pogonu u kojem turisti mogu doznati gotovo sve male slatke tajne. Radimo praline koje su u biti domaće svježe praline. Baš zbog toga su domaće svježe, se rade sa slatkim vrhnjem, nemaju nikakvih dodataka, aditiva i rok trajanja je mjesec dana. Isto tako radimo praline, znači po tematici, po tematskim događanjima i po sezoni. Tako imamo sad sezonu tartufa, pa kakaovca, praline s teranom. Unutra su kakao zrnca u kombinaciju sa bijelom čokoladom. Mi smo napunili perlicu, zatvorili smo je, vidite ovdje tu čepić bijeli. I sad ćemo finalizirati zajedno sa bijelom čokoladom, odnosno ovu pralinu ćemo obogatiti sa bijelom čokoladom tako da ćemo valjati. Tako imamo i još jednu pralinu sa crnom i bijelom čokoladom koja je u kombinaciji sa lješnjakom. Zovemo ga Ferrero. Tako to je jedna od boljih pralina. Opatijska tvornica čokolade zbog ekskluzivnih okusa i oblika skriva i neke slatke tajne. Ali naši današnji domaćini jedno ipak ne mogu sakriti. U biseru Mediterana rade jedan od najslađih i najljepših poslova na svijetu. Najbolji, ne bi ga dala za ništa na svijetu.